U Prijedoru je jutros proglašen prvi stepen pripravnosti, stanje redovne odbrane od poplava na području grada, budući da je vodostaj rijeke Sane iznosio 428 cm, što predstavlja kritični nivo vodostaja, koji bi mogao još rasti jer je intenzivno topljenje snijega na slivnom području vodotoka ove rijeke. Što se tiče stanja, na ovom vodostaju je došlo do zaplavljivanja praktično 80 do 100 stambenih objekata i do presjecanja puta Prijedor-Bišćani. Prema posljednjim mjerenjima, u protekla 24 sata na području Bihaća palo je 35 mm po kvadratu. Stanje sa poplavama u Bihaću još uvijek nije prešlo kritičnu tačku, ali je situacija svakako zabrinjavajuća. Vodostaj rijeke Sane u Prijedoru za samo 24 sata porastao je za više od 2 metra i trenutno iznosi 439 cm. U naseljima gdje se rijeka izlila iz korita poplavljeno je 80 objekata. Pratimo situaciju na terenu, uglavnom za sada nema intervencija, nije bilo poziva. Naravno, cijelu noć smo bili na sagledavanju situacije po terenu. Mi ćemo raditi ono što mi možemo, znači fizičko-hemijske analize i zajedno sa štabom civilne zaštite reagovat ćemo po potrebi. Pogonska spremnost i ispravnost je vrlo dobra i nadamo se da neće biti nestanak električne energije, što bi moglo da komplikuje stvar. Vodostaj rijeka Une i Sane u području Krajine su u porastu i od jutra su na snazi redovne mjere zaštite od poplava. U Bosanskoj Kostajnici vodostaj Une raste 4 do 8 cm po satu i Una se na pojedinim mjestima izlila iz korita i poplavila poljoprivredno zemljište.